Svi znamo šta znači glagol na srpskom jeziku baciti ili u crnogorskoj varijanti bačiti. Dodavanjem priloga za i od preciznije se određuje značenje glagola, pa imamo zabaciti, odbaciti. A kada se naprave imenice, imamo zabacaj i odbacaj, to jest zabačaj i odbačaj. Ako imamo riječi zavjetnik i riječ odvjetnik i izbacimo priloge za i od, dobijemo riječ vjetnik. Šta li znači ova riječ koja liči na riječ vijećnik? Hajdemo, upregnimo moždane vijuge i raspetljajmo srpski jezik.